Ovaj video omogućuje vam taksi Evo oglasi do ovako. Čovjek s planine pomaže svojim masažama i raznim planinskim biljem kod razno raznih upala leđa i ostalih dijelova tijela. zvat? Dobar dan. E, dobro, da. e, sam dobio čovjeka s planine. E, je, je. Drago mi je poštovanje pri telefonu Zoran Mihajlo. E, imam jedno pitanje čovječe s planine. Vi ste normalan čovjek, vi niste indijanac. Pa ni, ja mislim da ni, je, e, Znate da je kao iz... tipa zec sa zadahom. Znate kako oni imaju oni te nazive, pa sam mislio da ste vi možda eh, dalmatinac, ovaj indijanac eh, čovjek eh, s planine. E, ovako, vi rješavate reumu. Pa, ne mogu reći da se roz... <laughs> ali ima dosta toga da se riješi. A recite, samo da vas pitam, eh, vi dolazite kod nas doma ili mi moramo doći na planinu? No, mogu doći od ova. A na pa, koj, oprostite, se... na kojoj planini ste? Pa nisam to, bilo kamješice tu. Kako? Kamješice pričao. Nisi čuo? Nisam to za kamješice, ne znam. To. Niste, nis, oprostite, stvarno vas nisam čuo? Ne, ne znam to gdje je kamješice, ne znam. Eee... Na planinama, nije, nisam baš na planinama, eto tako ima naziv, tu potječu tijetrali, tu su ti planinama. Aha, ja sam razumio da ste kraj mjeseca. A, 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 ono, mislio sam, znači, a, a da li ima neki prohodan put do te vaše kolibe u kojoj lječite? A šta ja znam, šta ja znam, teško, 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 teško. Teško će tebi to naći da li ste vi uopće ljudsko biće? E, i to Da niste vi neka ljekovita travka? Može bit, može bit. Recite ovako da, da se pustimo šalu na stranu. Tako je. E, novce i hranu. Nekom je potrebno, a nekom baš to. E, se sjećate, Bucka i Zadro i Ivica. A ono, e, smogovci Možno da je, da. Nata, se sjećate da branko kockica minja subota i to da, da e. a je da prošlo je to ovaj, e, di sam stao e, znači vi prebacujete na vhs a ne to sam prije zvao vi ste, ma, ste čovjek s planine da. da. Recite e, ovako, znači ja imam problema, e, ja sam inače bavim e, ronjenjem. Uh -huh. I pao sam dok sam ronio. Da. Ono znate kako ide zaronite malo dublje pa Dobro, ono da, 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 znaš, E da, i uglavnom e, odma iznad e, odma iznad e, ovog e, krbatih, mi to zovemo krbat. Me, me da, da. malo malo ispod njega. Tu i tamo noću osjetim eh, eh, jedan strašan pritisak, jednu strašnu bol. I onda kasnije nakon toga kao lagano kad, kad pre, prestane ta bol jedan osjećaj, rekao bi, ugode. Znači, dole ispod da, što... hrbata. Znači, da. ono noću jednostavno na jedan put bol nekakva malo zapeče onako i boli i onda osjećaj ugode i, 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 i a uvijek na početku bol da. A to često ili tako često kako... često Znate kako kad se tu i tamo naleti na, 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 na dok čovjek roni dok traži da samo dobro razumijete pa. e onda kad nađem onda razumijete ono pravim se da nije to to ali jednostavno yes. da razumijem. razumijete razumijem. kad jednostavno yes, kad, je. ga, kad ga se na neki način ono kako bi rekao stavi onda taj ta, ta jed... e meni bi, meni bi tu bol trebalo da mi nestane da, da jednostavno osjećam stalno lagodu kad ulovim nešto da razumijem. E. Znači, ne znam da li, da, li vi, da li, vi, možete tu pomoć nekakvim masiranjem, dodirivanjem, širenjem, nekim planinskim kremama, možda da li ima neka planinska biljka koja bi uspjela raširiti tu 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 tu, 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 hrptenu bolu. ima jedan korijen koji je baš zatvoj i ja ne znam, ja to izvadim svako jednu, dva, tri mjeseca, ja mislim da ga imam u kući. A recite, odgledati. vi taj korijen, to je veći korijen, to je komad e, korijena, to je tvrd korijen. Jedna komad korijena, onda i onda tim korijenom ja najprve izmašinam dobro i to, i onda na to sam bijelog. A šta stavite a malo, na, aha, na, na to stavite malo bijelog? Da, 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 da. A, znači... I onda, onda znaš šta se desi, desi se da na tu bol je kod jedno sto iglica kod na te ubana i to. A, znači... Tako da ulazi u utrano te da, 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 da to razbije na to kako nikad ne kada. Ne bi ba ja moga, ja to rećemo, to nije da žari, nego jednostavno osjećaš se jednom momentu malo, malo, malo noc ka bol, pa onda kasnije te lipo. A... E. A recite, taj, taj... To vi stavljate, to, to, to? Da, da, da. Aha, aha. A koliko, ovaj, koliko vam tretman dođe? Da ja ne znam di, ili treba dolazi vam, kako, pa, di ste Mogu ja u planinu ili vi u dolinu? A di ste li, di u Da, da, a rezite, ovaj, to je velik korijen? Da pa, tako, ima veći, ima manji. Ja bi s ovim većim. Mož? Može, može. Ono. A recite, on je korijen kako korijen, on je grub ili ste ga vi onako definirali pa je mekši? Pa nije, je dosta. Kako? Ovdje je Koliko je tvrd? Pa e, tako, ovdje. Ovdje i tu pušta te sokove. I sokove pušta. Kakve? E, koliko često? E, često, Zavis kako se ga treba češće oni... staviti. Da. da. Dobro, zvaču vas malo kasnije samo jer imam ja, jaku bol. Hvala vam. Čovječe stonine, bok. <laughs>